Dobar dan, dragi naši gledatelji. Danas je s nama Davor Božinović, ministar unutrašnjih poslova, ali važnije u ovom trenutku nositelj HDZ-ove izborne liste u 6. izbornoj jedinici. Dobar dan. Dobar dan i vama. Za evo još par tjedana pa ćemo riješiti sve neizvjesnosti. Međutim, kako pratim kao novinar izbore od onih prvih, a to je bilo davno, 90. Moram priznati da skoro nikad nisam osjećao takvu nelagodu, jer sam zabrinut hoće li, a Hrvatska je dostigla visoke parlamentarne standarde, zabrinut sam hoće li biti sve legalno. I po Ustavu, i šta nakon 17. Da li vi dijelite isto tu nelagodu? Ja mislim da svatko dijeli taj jedan osjećaj upravo zbog činjenice da prvi puta imamo eklatantno kršenje Ustava na koje nitko nije bio očito pripremljen, jer imamo predsjednika Republike koji se izravno involvirao u izborni proces, došao na jednu pres konferenciju koju je imao čelnik SDP-a i rekao sad sam ja kandidat, i od toga trenutka su zapravo svi na neki način se našli iznenađenima. Mi u Hrvatskoj demokratskoj zajednici smo za izbore spremni. Naravno da smo primijetili, nemoguće je ne primijetiti tu novu činjenicu, ali mi znamo sa čime izlazimo pred birače, znamo što smo radili u ovom proteklom jednom ili oba mandata. Pripremali smo se za program. Ovo je jedna neobična situacija i zabrinjavajuća u ovom kontekstu. Vidjeli smo i što je priopćio i Ustavni sud, što su prije toga priopćili svi relevantni ustavno-pravni stručnjaci, Državno izborno povjerenstvo, ali mi se nemamo vremena na to osvrtati. To je njihov posao. Nama je najvažnije da ono što smo napravili, da još jednom podsjetimo građane, a mislim da je tu itekako duga lista svih postignuća. Dakle, više od 90% našeg programa iz 2020. smo ostvarili. Imamo jasne ne projekcije, već stvarno program koji smo radili na temelju analiza. Vi kad pogledate, de facto HDZ jedini izašao sa ozbiljnim programom gdje su sudjelovali stručnjaci po svim resorima. I smatramo, kao što je i uvijek bilo do sad, pogotovo kad govorimo o parlamentarnim izborima, da će građani odlučiti racionalno zbog toga što su svjesni da su ovo izbori koji se tiču svakoga od njih. Ovo su izbori koji su najvažniji, jer ekipa koja bude vodila Hrvatsku u sljedećem mandatu, koja bude donosila odluke, te odluke se tiču svakog građanina. Građani će glasovati prije svega imajući u vidu sebe, svoju obitelj, i tu će procjenjivati tko i kome mogu vjerovati. Što se nas tiče, s nama znaju na čemu su. Sve što smo do sad rekli smo ostvarili. Naravno da uvijek može bolje, zato idemo u sljedeće izbore da bismo još podigli parametre gospodarskog rasta, plaća, mirovina, ali već ovo što smo do sad napravili, sam siguran da je dovoljno da kod njih izazove osjećaj da je HDZ zapravo jedina stranka koja može odgovoriti svim izazovima koji su pred nama, nije ih malo. Dobro, znači računate na ove racionalni dio birača koji tako računa na taj način kalkuliraju. Birači su vam uglavnom racionalni. Racionalni. Dobro, ima i strastvenih. Ha, čujte, ima strastvenih. Kao i u politici imate političara koji su racionalni, koji su manje. Ima strastvenih koji kažu
s HDZ, isto koji vi, znači s HDZ-om znamo gdje smo i onda to ne žele, jel? Naime, ovaj... Ne bih kazao, znate, vi kad pogledate, to je recimo jedan fenomen, volio ti nekoga više ili manje. Ovo nisu izbori za mis simpatičnosti. Imaš 8 godina u kojima HDZ uvijek ima podršku javnosti koja je veća od podrške koju ostali naši oponenti svi zajedno nemaju. Dakle, ljudi vide, vide da ono što kažemo i kad su u pitanju i gospodarski pokazatelji, kad su u pitanju plaće. Recimo, mi smo plaće smo doveli na razinu koju vjerojatno prije godinu, dvije dana je malo tko mogao zamisliti. Mi smo već tada davali naznake. I sad imate primjerice kod mene u Ministarstvu unutarnjih poslova za koji dan, dakle oni početnici i policajci koji budu koji su tek na početku karijere, imat će preko 1200 eura plaću. E sad, kad sam ja došao, sjećam se jednog sastanka sa kolegama iz Bosne i Hercegovine, imali su negdje plaću koja je bila manja od policijskih početnika u Bosni i Hercegovini. Znači koliko? 600-700 eura? 600 eura je bilo čak i nešto niže, a sad u ovom mandatu smo mi to poduplali. A poduplali smo zato što vodimo odgovornu, pametnu politiku, ne svađamo se sa svijetom, surađujemo, imamo nikad bolju poziciju u institucijama, pogotovo europskim, gdje se znamo kako izboriti za sredstva za Hrvatsku i to se vidi. I to građani osjete. Sljedeća stvar koja je zanimljiva je taj treći mandat. To nikome nije uspjelo, barem ne nakon 20. Nećemo računati prvi 10 godina polupredsjedničkog sustava. Prirodno je da ljudi žele promjene, a i vladajući se potroše u 8 godina. Na temelju čega ste vi takav optimist za treći mandat? Vidite, kad govorimo o promjenama, ljudi će glasovati za promjene ukoliko imaju opciju. Ja sam siguran da u ovom trenutku ta opcija koja bi bila bolja, ili vi zapravo i ne znate koja je ta opcija koja bi trebala doći na mjesto Hrvatske demokratske zajednice. Mi ne znamo. Uzmite sad te njihove liste. Ako ne googlate, vi ne znate ko su ti ljudi. Uostalom, oni su se tu složili u nekakvu koaliciju koja se raspala i prije nego što su predane liste. Sakrivaju se iza takozvanog kandidata za premijera, za kojeg sam siguran da mu to nije nekakav motiv da radi posao koji je jednom radio i znamo kako ga je radio. On je sam za sebe kazao da je bio najneuspješniji premijer u povijesti Hrvatske. Dakle, jednostavno pokušavaju naći neki način da bi skrenuli pozornost na sebe, a sad ih nema. Jeste vidjeli nekakvu... Prvo, nemaju program. Za razliku od HDZ-a, ta ne znam ni kako se zove koalicija, nema nikakav program. Onda jamstvo im je da će ono što oni navodno zagovaraju provoditi Grbin, Beljak, Mrak, Taritaš, Čačić, ne znam ni ja tko je, Puljak, u svemu tome. To mi, ono, ponekad mi to, a ne želim stvarno nikoga vrijeđati, ali liče mi na Alan Ford koaliciju. Pa dobro, usporedbi s vama, radi se o, nemaju puno iskustva osim Čačića i Milanovića. S njim da slažem se za Milanovića, mi zapravo ne znamo koja će biti njegova konačna, ili bi bila njegova konačna pozicija da uspiju dobiti izbore. Međutim, njegova činjenica je da je taj njegov duh, ajmo reći ZM, jel? Više Z nego M. ZM lebdi nad izborima. On definitivno vodi kampanju za SDP-ovu koaliciju.
I činjenica je da nakon prvog upozorenja Ustavni sud šuti, a on zapravo svakodnevno radi istu stvar, stiče se onda radi što hoće. I da li vam je ovo najteži politički protivnik? I da li je i vladi Andreja Plenkovića ovo najteži politički protivnik do sada? Pa ne bih kazao. Znate, činjenica da je on ovako izašao iz ormara, nama omogućuje ono što recimo ne bismo vjerojatno radili da njega nema u ovom procesu, ne bismo podsjećali ljude na njegovu vladavinu. Sad možemo potpuno legitimno reći, ok, on je u svom mandatu digao mirovine za 12 eura, mi za 223, možemo reći. U njegovom mandatu su plaće porasle za 24 eura, u našem za 490 eura. Znate, sad možete govoriti ljudima i podsjetiti ih na to razdoblje koje je bilo, opet kažem, citiram njega, razdoblje najneuspješnijeg hrvatskog premijera. To je sam za sebe kazao, nema razloga da ja to ublažavam. A sad kaže da će prvo što će napraviti ako dođe na vlast, da će dići plaće i penzije. I to da. U prvoj godini. Da, da. Sad, to je isto kao da mi na to kažemo, on je rekao 50%, mi ćemo reći 80%. Pa ćemo reći, evo, naš plan je bolji od njegovoga. Mi smo rekli, mi ćemo mirovine uz koliko su porasle u našem mandatu. Onda možemo reći da idemo prema ovom usklađivanju, odnosno indeksaciji 85-15 naprema 15, to je taj omjer, jer to rade ozbiljni ljudi. Znači, imamo dva faktora, jedan je inflacija, drugi je rast plaća. Ako je rast plaća veći od inflacije, mirovine će se usklađivati prema rastu plaća i naš plan je do kraja mandata, naravno prije svega održavati ritam povećanja plaća od 7%, a to nam onda jamči da će nam minimalne mirovine do kraja mandata biti na nekih, dakle one najniže na 750 eura. Neto. Da. Neto. Dobro, sada se čini da, vidi se da je dio tog plana oko ZM, da ne kršimo upozorenje Ustavnog suda, pa je to onda ZM. Činjenica da je to pripremano dugo, to se vidi, i činjenica da on je odradio kontakte i sa ljevom i sa desnom oporbom. On je neki dan rekao da potvrdio da je razgovarao sa svima, u biti s desna i lijeva. I još je rekao jednu znakovitu rečenicu, a to je ko izda, kao on će cijeloj javnosti to predstaviti Hrvatskoj. Da li vas to zabrinjava ako on uspije usisati i lijevo i desno? Uopće me to ne zabrinjava i siguran sam da ne može. Pa vidite, imate ozbiljne stranke koje su bile u nekakvim tim razgovorima koalicijskim, stranke koje i jesu i mogu računati na mandate na ovim izborima, koje su se odmah razbježale. Dakle, Možemo je otišao, IDS je otišao, onda su oni potjerali Radničku frontu zbog ovih liberala, a onda su ti liberali sami otišli. Dakle, to je potpuno nekonzistentna priča. Moguće da se on zabavlja, ali žrtva toga će biti upravo oni koji, mislim, žrtva u smislu izbornih rezultata, oni koji su se dali navući na tu priču, a ponajveća će biti SDP, za kojeg u ovom trenutku zapravo nitko ne zna što je njihova politička platforma, što ti možeš reći, ovi su ovakvi, ovi su, ali treba srušiti HDZ. Što ti nudiš ljudima? To, siguran sam, nije
prvi refleks nije im najvažnije. Recite što nudite. Ja bih recimo volio o sigurnosnim pitanjima razgovarati sa nekim njihovim kandidatom. Nitko ne zna tko je. Ne zna ni Milanović, ne zna ni Grbin. Dakle, oni su tu nabacali nekih 14 ljudi po tim listama za koju većinu, osim ovih isluženih, koji uglavnom nemaju nikakvih rezultata iza sebe, treba ti Google da vidiš tko su ti ljudi. Dakle, kako ćeš ti stvoriti tim od ljudi koji su se već isposvađali više puta i to u zadnje vrijeme, ne znam. Puljak se posvadio sa onom gospođom koja je bila nešto protiv, za borbu protiv korupcije, ne priča sa Oreškovićkom, ona ne priča s njim. Ovaj je izvrijeđao puno tih gospođa, od kojih su i neke sada na listi, pa im to više ne smeta kako ih je nazivao, gospođu Puljak ili Oreškovićku. Dakle, ljudi koji se u, ajmo reći, u nekim normalnim okolnostima nisu mogli držati skupa, nego su se isposvađali, sad bi oni trebali biti jamstvo nekakve stabilnosti vlade, ili taj gospodin Beljak, uopće me kod njega ne zanima to što je provaljivao po automobilima u mladosti, ali čovjek je Hrvatima oduzeo i uništio jedan od ipak naših emblematičnih stranaka, govorim za Hrvatsku seljačku stranku, nema nas, kome netko nije bio u HSS-u svojedobno, od prije svega djedovi u doba one prve Jugoslavije, i onda dođe nekakav Beljak i Hrvatima oduzme jednu takvu stranku. Prema tome, sad ste mi dali priliku da možda malo podcrtam onu tezu. Ljudi će racionalno promisliti. Jer o ovim izborima i uvijek kad su parlamentarni izbori, ljudi razmišljaju o sebi, o svojim obiteljima, o svojoj djeci, o starijima, i imaju opciju između onih koji su se stvarno... Dakle, ovo su sve činjenice, svi podaci koje mi iznosimo, pa da smo išta tu rekli što nije istina, netko bi već tome oponirao i rekao bi ne, nisu toliko rasle plaće, ne, nije gospodarski rast kao što Plenković kaže. Ali je, zato pokušavaju stvoriti nekakvu kakofoniju, buku, dreku, on tu prednjači da se ne bi čulo što mi smo napravili, što nudimo na temelju povjerenja kojeg smo uživali, i s druge strane da se ne bi razotkrilo da ovi zapravo ne nude apsolutno ništa. Pa dobro, ja mislim ovdje da zapravo SDP jako puno riskira. Oni se moraju sad boriti na sve ili ništa. Jer ako ne uspiju, ako uspiju, u redu, ako ne uspiju, ne znam kako će im sudbina biti, vrlo vjerojatno će, možemo onda još više preoteti ovaj teren. Tako mi se čini. Vidite, to je njihov problem. Ja stvarno ne vidim način kako bi uspio Peđa Grbin. Dakle, da je netko mislio da SDP ima šanse, onda bi to već po nizu parametara bilo prepoznatljivo. Nema nijednog parametra istraživanja javnog mišljenja koji je tome išao u prilog u konačnici. Zato je Milanović i došao na onu presicu i oteo mu ne samo mikrofon, nego mu je oteo stranku, jer mu je bilo jasno da ta ekipa ne može dobiti izbore, ali to je stvarno jedno drugo pitanje. Dobro, ali oni igraju na sinergiju, oni imaju sinergiju. Međutim, obično se smatra da HDZ nema sinergije, da je HDZ usamljen na političkom tržištu sa nekih svojih iskušanih malih par partnera, i da ćete vi zapravo imati problem. Osjećate li se usamljeni u ovom trenutku?
uopće se ne osjećamo usamljeno. Onaj tko uživa povjerenje, većinsko povjerenje javnosti, se ne može osjetiti usamljenima. Znate, na prošlim izborima isto izgledalo da će se stvoriti i bila isto nekakva, kako se zvala, restart koalicija. Isto su se oni okupili u široku koaliciju i prošli su kako su prošli i vjerojatno će opet tako proći. Dakle, ja sam siguran da HDZ ima najveći potencijal koalicijski, ali mi vodimo kampanju, vodimo politiku kako bi zapravo došli u poziciju kao i prošli puta sastaviti vladu sa našim koalicijskim partnerima. Dakle, vidite po listama. Jel? Dakle, nema razloga mijenjati nešto što se pokazalo dobrim. Dakle, imamo tu od liberala, od umirovljenika. Dakle, svi, primjerice, zašto bi jedina umirovljenička stranka koja je na ovim izborima ušla u koaliciju sa HDZ-om? Zato što tu vide pomake kakve nikad nisu vidjeli za svoje biračko tijelo, a to su prije svega umirovljenici. I tada smo na prošlim izborima došli u situaciju sastaviti vladu, dakle dobiti podršku 76 zastupnika, 77, i to se pokazala čvršća koalicija nego bilo koja koalicija, sjećamo se i one. Ma je, istina. Premda izgledalo da može, da je krhka i da će puknuti, da može puknuti u svakom trenutku, zapravo je nevjerojatno da se održala sa jednom, dvije ruke jedva viška. Znate zašto? Zato što smo mi cijelo vrijeme, ono što ste vjerojatno primijetili, ali možda ljudi o tome ne razmišljaju, dakle, 4 godine mi svaki utorak, možda ako je neki blagdan ili imamo koalicijske sastanke. Svaki utorak raspravljamo o svim temama, slušamo jedni druge. Naravno da je HDZ taj koji je dominantan, ali imamo posla sa racionalnim akterima koji, kad im je nešto stvarno bitno, svi sjednemo i vidimo koje je to rješenje koje je održivo, koje može biti dobro za njih, a mi ga prihvaćamo. I kad imate jedan takav odnos, pa ne bi svi ti ljudi u ovoj situaciji, sve te stranke, bez gotovo ikakve promišljanja, opet osvanuli na našim listama. To samo govori da onaj tko koalira sa HDZ-om može očekivati i uvažavanje i poštovanje. I to je put koji je zacrtan, rekao bih. Dobro, ali pretpostavimo da dođe izborna noć 17. i da negdje oko 11 sati, kad se obično već zna, zaključite da ipak nema dovoljno ruku. Šta će se događati 18. A to je hipotetsko pitanje. Mi smo o tome razmišljali 2020. Mm-hmm. i onda smo u 9 sati već znali da smo apsolutni pobjednici i da nećemo imati nikakav problem, i do ujutro se već znala kontura i parlamentarne većine. Vlada više manje je ostala, tako da... Tada je otpao iz kombinacije Domovinski pokret, koliko se sjećam, i Škoro tada, u toj noći. Domovinski pokret, Škoro je vodio kampanju koju HDZ-ovci, pa ako hoćete i desni centar i desna scena, teško da može zaboraviti da je to bila kampanja koja je zapravo srušila prvu ženu kao predsjednicu Hrvatske, gospođu Grabar-Kitarović, i dovela na Pantovčak Milanovića. U ostalom, Škoro je naknadnom pameću u medijima objasnio da je to bila strateška greška. Na zdravstvenim problemima. Da. Dobro. Prošli put smo imali maske u studiju. Tako je. I sad bi pomogle. Dobro, sa Plenkovićem ste već dugo na vlasti, ili bili ste na početku u njegovom kabinetu, poslije ministar.
Koliko je točno ono što kaže naš predsjednik države, da se nije nikad suprotstavio Briselu? Što to znači suprotstaviti se Briselu? Dakle, u Briselu sjede naši prijatelji, partneri, to ne znači i u niti jednom trenutku da što se pokušava ovdje plasirati kao teza, uključujući i s njegove strane, da mi nešto bespogovorno slušamo. Ne. Brisel i pozicija Plenkovića i HDZ-a u Briselu je takva da mi imamo sve relevantne europske političare, članove komisije, a on zapravo i premijere, i naravno i predsjednicu komisije ima u svom mobitelu. Razgovaramo kad god je nešto bitno za Hrvatsku i ostvarujemo ono što je bitno za interese Hrvatske. Primjerice, uzmite ta sredstva za obnovu od potresa. Kažu, to bi i onako Hrvatska dobila. Ne bi. Sjetimo se da je, mislim da je Možemo tada zagovarao nekakve modele donatorskih konferencija i ne znam ni ja, koje nikad nikome realno pomogle nisu. Plenković i nekoliko ministara su stalno obijali gore, tako se kaže, pragove, zapravo on ima otvorena vrata i objašnjavali koja je situacija. Imali smo COVID krizu, na to nam se su nam došla dva razorna potresa i rezultat toga vam je sve ovo što se radi po Zagrebu. Meni je drago da se Tomašević i drugi vole poslikati uz tu obnovu, ali realno da mi nismo i da Plenković nije kazao ne, nama treba fond solidarnosti, trebaju nam bespovratna sredstva, uključit ćemo dodatno i nacionalni program otpornosti. Ja kao neko ko je stvarno dugo u diplomaciji mogu odgovorno reći da u Hrvatskoj nema političara koji je mogao ostvariti i povući tolika sredstva, pogotovo ona bespovratna. Dakle, vi imate sad obnovu najvrijednijih kulturnih zgrada, kulturne baštine u Zagrebu koju nam plaća Europa. A on kaže nismo se nikad suprotstavili. Na takvo neko pitanje mogu ja reći da je on jedan i SDP, on jedan od rijetkih političara, ali SDP jedna od stvarno, ne znam ni ja, demokratsku stranku u Europi koja nije otvoreno rekla da je Rusija napala, izvršila agresiju na Ukrajinu. A to je puno veći problem za demokratsku državu, jer znamo da se Ukrajina bori protiv autokratskog režima. Znamo iz povijesti što to znači, da se autokracije nikad ne zaustavljaju kad je u pitanju osvajanje tuđeg teritorija. Pa jel mislite da bi Švedska, koja je ako po ičemu bila ponosna u svojoj povijesti, bila je povijesna na svoj neutralni status. Finska, koja zbog Rusije nikad nije... Premda izuzetno naoružana i jedna i druga. Da, ali jedna i druga ponosne na neutralni status i sad su osjetile... Brzo su promijenili. ...trenutak da je ako Rusija ide dalje, ići će na... Ako osvoji Ukrajinu, ide dalje, ide prema... Ja njima vjerujem. Da. Oni stotinama godina žive s tim susjedom. Ja pretpostavljam njihova procjena da. Najbolja. Njihova procjena je sigurno utemeljena, a procjena Milanovića je da je htio blokirati njihov ulazak u NATO, onda je poslije kazao je ovdje svima koji budu glasovali za ulazak Švedske i Finske u NATO da će ih proglasiti izdajicama. A onda je na kraju on digao ruku i sad ja vas pitam tko se nije suprotstavio na međunarodnoj sceni i kome se treba suprotstaviti, pogotovo kad govorimo o SDP-u i njemu prema Putinovim agresivnim ambicijama. Istina je da on spominje Ukrajinu, ali Rusiju baš ne. Dobro,
To sad svi pitaju, vidimo, brine to i našeg predsjednika države. Propucavanje auta Ivana Turudića. Dakle, on je to ocijenio kao namještaljku predizbornu. Da bi, e sad, zašto? Da bi dobio blindirani auto, otprilike. A, tako je njegovo tumačenje. Da. A činjenica da mi ne znamo puno osim one prve vijesti da su pronađena zrna u njegovom autu. Da, ali kad ste već me podsjetili na njegovu izjavu da je Turudić dobio blindirani auto, ja sam kazao da je to laž, da je to neistina, ali njemu ne smeta. Kao što mu ne smeta, ne znam, reći da je jednako opasno i ukrajinsko i rusko nuklearno oružje, a znamo da ga Ukrajina nema. Ili, tok se ne sjeća. Pa, mislim, Ukrajinci su oružje predali 90-ih. Pa Budimpeštanski memorandum. Tako je, sa dakle, četiri jamca međunarodne. Da, dakle, tako je čovjek mrtav hladan kazao da je Turudić dobio blindiran auto, što je neistina. Onda je rekao da on zna da ima izvješća kad se to dogodilo. A to policija u ovom trenutku ne zna, ne može dakle, potvrditi. Dakle, to su ozbiljna kriminalistička istraživanja, izvidi. Međutim, evo, upravo ta razina neodgovornosti da ideš sa takvim izjavama u javnost govori, dobro, on ne može ni imati informacije iz policije, kao što ih nemam ni ja, jer su izvidi tajni. Ali je kazao, da, ali tajna služba, što god pisala... Onda bi i Plenković imao isti izvještaj. Tajna služba ne vodi kriminalističko istraživanje, niti bi ja to pripisao njima. Ja mislim da je to samo jedna u nizu tih neodgovornih izjava. Dobro, za plaću ste rekli, to je čak mene malo iznenadilo, ja sam mislio da oko 1000 eura, znači 1200. A znači to otprilike kao i u vojnicima je dignuto toliko. To je neki start, kako se ono kaže, represivnom aparatu ne možeš njih zakidati. Ne? Jedna pametna država. Apsolutno. To znači da ovi drugi mogu više zaraditi, to stariji. A naravno da kako ide i po policijskim rangovima, po vojnim činovima, znamo kako to ide. Ali, a fali i vojnika i policajaca? Ili će ih fali? Pa, za sad policija ne fali. Ne fali policije i mi stalno radimo te promotivne akcije. Imamo poseban odjel koji putuje po cijeloj Hrvatskoj i obraća se mladim ljudima kojima pokazuje, odnosno ukazuje na prednosti policijsku akademiju. Je, to je... Jedno vrijeme nije bilo. A mislite na srednju policijsku školu? Pa to je nevjerojatno, mislim. To je bila, po meni, u policijskom sustavu jedna od najvećih strateških grešaka isto je SDP-ove vlade koja je ukinula srednju policijsku školu. A policajac nije samo posao, to je zvanje. Njega se stvara i kroz srednjoškolsko obrazovanje. Nije isto jesi li godinu dana ili si četiri godine i onda imaš još neko drugo zanimanje. Pa ukoliko ti je tamo, mi smo u jednom trenutku imali situaciju da ako je neko konobar ili autoelektričar, da mu je to isplativije nego biti hrvatski policajac. Oprostite, to sam ja kazao na samom početku da je to neprihvatljivo i mi smo to digli, ali ne zbog toga što smo uzeli olovku i povisili plaće, već smo stvorili gospodarske pretpostavke da je to danas moguće. A moguće je stvarno zbog niza tih makroekonomskih pokazatelja, ulaska u kreditni rating, povećanja proračuna, nikad boljih turističkih sezona, nikad više radova u Hrvatskoj, nikad više investicija i to možemo. Da bi to održali, treba nam
stabilnost, treba nam nastavak gospodarskog rasta. Vidim da imaju neki tu i originalne ideje tipa odrasta kao nekog gospodarskog programa stranke Možemo, a to bi otprilike značilo da ne treba više gospodarski rast, da se treba zaustaviti i onda na globalnoj razini raspodjeljivati. To naravno je čista utopija. Mi idemo prema rastu, hoćemo da se diže standard hrvatskih građana, hrvatskih ljudi, to je evidentno i to je prepoznato ne samo u Hrvatskoj, već i izvan Hrvatske. I ja sam siguran, ove godine već mi imamo veći broj povrataka u Hrvatsku nego što ljudi odlaze. A oni koji su otišli, znamo da je to bio jedan obrazac po kojem su i druge države kad bi ušle u Europsku uniju, u Schengen, primjerice imate da je više od 2 milijuna Poljaka u jednom trenutku otišlo raditi u Veliku Britaniju. A onda su se vratili. Kad se njihove ekonomije... Veći dio se vratio nakon... Da. Počeli su se vraćati nakon 6-7 godina, da. Otprilike. Vratit će se i vraćaju se već i u Hrvatsku. Dobro, imamo dva problema. Broj stranih radnika, gdje vidimo da smo svi ostali, pa svi smo zatečeni, i država i hrvatska javnost, tom brzinom i količinom dolazaka stranih radnika. Znači, mi nismo imali sustav izgrađen koji bi to progutao, prihvatio. Vi ga sad zapravo radite, drugi problem je znači prelazak ilegalno preko naših granica, gdje vas osobno kritizira primjerice Grmoja. Pa zašto mu ne ispunite tu želju da on vidi hrvatske vojnike na granicama? Mada su to dva problema. Ajmo redom. Ajmo ovaj legalni problem. Ovdje su, vidite, kaže, nismo predvidjeli. Ne. Mi nismo mogli predvidjeti da će Hrvatsku u doba COVID-a zadesiti dva razorna potresa. I da će premijer i vlada za Hrvatsku osigurati takva sredstva koja idu izravno u građevinski sektor. I vi kad pogledate, imate situaciju da najveći broj tih stranih radnika radi u građevinskom sektoru i radi u turizmu. Mi smo već podigli standard u Hrvatskoj i Hrvatska je po prvi puta u povijesti ušla u skupinu razvijenih zemalja gdje domaći mladi ljudi sve više promišljaju o kvalitetnom obrazovanju, o studiranju i ne bi radili neke poslove. Kad pređete granicu Hrvatske prema zapadu, vidjet ćete da postoji cijeli niz poslova koje tamo domicilno stanovništvo više ne radi, nego im djeca uče, studiraju, a neke poslove koji su niže plaćeni. Samo ću vam dati podatak. Dakle, mi imamo od svih tih radnika koji dolaze u Hrvatsku svega 0,6% ljudi koji su visoko kvalificirani. Znači, ti ljudi dolaze raditi poslove koji su niže plaćeni i koji nisu ili su sve manje zanimljivi hrvatskim građanima i hrvatskoj mladosti. A što se tiče ovog drugog pitanja, ja pretpostavljam da su te neke stranke vidjele što se događa u Europi, pa im je možda netko savjetovao da bi trebali otvoriti to pitanje u kampanji. Dakle, ono što je primjerice problem Nizozemske, to je veliki broj azilanata koji su smješteni u Nizozemskoj. Prenapučeni gradovi, sela, mi to ovdje nemamo. Dakle, radi se o globalnom fenomenu. Vi ne možete, osim, ne možete ni silom
zaustaviti nekoga ko je prešao 1000-2000 km da bi došao do granica Schengena, odnosno Europske unije. To nikome nije uspjelo, ni Grčkoj, koja je ulazna, ni prva, Italiji, da. Ni Sjedinjenim državama. Dakle, nitko normalan ne puca na ljude koji su spremni žrtvovati sve. Znate što vam oni kažu kad ih, pa i nevladin sektor i novinari kad ih intervjuiraju, zašto toliko riskirate? On kaže, I'm already dead. Ja sam, što se mene tiče, već mrtav, mogu samo se negdje prebaciti u Europu gdje se bolje živi, a ako na tom putu i poginem, bolje mi je nego. Dakle, to su ljudi koji su spremni na sve. I mi vodimo jednu promišljenu politiku na način, ne znam da li Grmoja ili ovi neki drugi kažu, u Hrvatskoj je 65.000 azilanata. I onda na to mi damo službeni podatak. Prošle godine ih je bilo 50, ove godine ih je 16. Dakle, vidite što oni pokušavaju. Pokušavaju ono što je stvarno problem u zapadnoj Europi, reći da se to događa ovdje. A ne događa se. Zašto se ne događa? Zato što mi znamo gdje je zapravo glavni problem. I kao što sam kazao na početku mandata, Hrvatska nikad, dok je ove vlade, neće postati hotspot za migrante. Neki su pogotovo sa ovog lijevog spektra, primjerice Grbin i Borzan, su napadali hrvatsku policiju, zašto nije pustila neke europske parlamentarce. Zbog grubosti. A oni su imali i zbog grubosti, pa mislim, oni su knjige pisali i slali u Europski parlament, pogotovo Možemo, gdje su denuncirali hrvatsku policiju. Mi smo sve to izdržali. Zašto? Zato što znamo da vodimo racionalnu politiku. Znali smo objasniti svima u Europi da Hrvatska poštuje temeljne i europske i nacionalne zakone, ali da nećemo pristati na to da ovdje bude, ružno je reći, za ljude nekako okupljalište ili skladište gdje će se skupljati migranti, a onda će neko iz njemačke ili austrijske industrije doći po onom sistemu pick and choose, ove ću uzeti da rade kod mene, ovi neka ostane vama. E, taj film neće gledati, ali mislim da smo to već odavna pokazali da znamo prepoznat procese, znamo predviđati razvoj situacije. A ovi koji bi dizali žice, pucali, kako vojska? Pa mislim, policije ima više, to ste pitali. Ima više od vojske. Policijski službenici su... Ne znaju ljudi, a možda ni Grmoja, stvarno stanje brojčana vojska. Da. Policijski službenici... Kad bi znao, možda ne bi tako govorio. Ja mislim da bi, jer njima je samo da pošalju nekakve populističke parole, da, ne znam, osnivaju narodne straže i ne znam sve koje originalne ideje, a zapravo vide, a građani vide, da unatoč svemu tome je Hrvatska po svim međunarodnim istraživanjima u ovom trenutku jedna od najsigurnijih zemalja, ne samo u Europi smo definitivno, već i u svijetu. I mi vodimo politiku upravo na taj način. Sad ja vas pitam, kad bi oni, što je naravno sulud scenarij, izađe vojska, puca i to je država u kojoj će, ne znam, netko doći provesti svoj godišnji odmor preko ljeta. Dobro, a sad da vas ja pitam zadnje pitanje. Hoće li se Schengen, znači, vratiti u punom zamahu? Da li će granice biti kao na početku ili će biti ostati malo stisnute zbog Slovenije i Italije do turističke sezone? Ja pretpostavljam da ste da pratite i te naše diplomatske aktivnosti. Nemamo mi puno vremena se baviti ovim populistima. Dakle, ja sam već imao
od kraja prošle godine 3 sastanka sa talijanskim i slovenskim ministrom. Slovenija je uvela te kontrole koje zbog toga što je prema Mađarskoj i prema Hrvatskoj, zbog toga što je Italija uvela njima. Slovenija ima kontrole sa Austrijom od 2015. godine i ono što smo mi dogovorili, i to je očito svima koji putuju kad govorimo o cestama, da te kontrole minimalno imaju utjecaja na slobodu prometa i mislim da je to svima jasno, nije ni na svim mjestima. Znate, policija uvijek radi nekakve analize rizika pa onda neko auto izvuče. Međutim, tu ja, evo, kad je to, nisam dobio niti jedan mail, niko se nije od hrvatskih građana žalio. I drugo, ovo sad zadnje kad smo bili u Brdu kod Kranja, to je moja inicijativa koja je već mjesecima na stolu, ne samo prema Italiji i Sloveniji, već i na razini Europske unije. Idemo policije zajednički raditi kad je u pitanju otkrivanje i zaustavljanje prije svega krijumčara. Jer bez krijumčara ti migranti su slijepi. Oni, vi i ja, ne bismo sad znali iz Bihaća pješice doći do Karlovca. Dakle, postoji međunarodni organizirani kriminal koji tu uzima njima novce da bi ih provlačio. Hrvatska ima najdulju vanjsku granicu Europske unije, uvijek se može naći neka rupa. I ono što smo dogovorili, to je da upravo kroz taj vid pojačane policijske suradnje dođemo u situaciju da kažemo ove kontrole koje onako nisu nešto više od PR-a nam ne trebaju. Tako da sam siguran da ćemo, kao što smo i rekli, u 6. mjesecu ostati bez ovih minimalnih kontrola na graničnim prijelazima. Naravno, mi smo tu kao jamac, ova vlada. Da, a u 6. mjesecu vidjet ćemo kako će biti situacija. Da. Ili ćete biti vi ili neki vaš kolega, za koji još ne znate ko bi bio. Pa o tome se i radi. Ovo je baš jedna neočekivana situacija da ti zapravo ne znaš tko su ministri. Vidim da je i Milanović spomenuo jedino od svih tih ljudi Lalovca. Ja ne znam ko je ministar unutarnjih, ne znamo ko je ministar gospodarstva, ne znam od koje je ministar vanjskih. Ne znamo ništa. Ali ne znaju ni hrvatski birači, zato će, ja sam siguran, glasovati za ono što znaju. Dobro, hvala vam lijepo na razgovoru. Ovim smo, dragi naši gledatelji, malo se odužilo, ali pretpostavljam da je bilo zanimljivo i vidimo se do sljedećeg puta.